Pa tu, evo, kao što možete i sami vidjeti, imamo primjerke elektropriključnih ormara i varijantu tuševa, jedna na naplatu, jedna na potisni ventil. Pa gledajte, Crna Gora ima zakone koje zabranjuju naplatu vode na plažama, ali ja se nadam da kad vide kako lijepe tuševe proizvodimo, da će promijeniti zakone kad tad.